O turizmu nastavljamo uz Maju Brkljačo. Majo, ima li Hrvatska recept da se turisti zadrže i do godine? E, na to pitanje svi bi htjeli znati odgovor već sada, a nema sumnje da su nakon odličnih lanjskih rezultata mnogi drastično povećali apetite, nerealno povisili cijene i dio gostiju sigurno otjerali. O svemu tome razgovaram s direktorom Hrvatske turističke zajednice. Gospodine Staničić, iako je Hrvatska u plusu, je li se moglo bolje? Uvijek se može bolje, međutim ja mislim da možemo biti jako zadovoljni sa dosadašnjim rezultatima s obzirom na pozitivan trend rasta turističkog prometa, dakle i dolazaka i noćenja, i kada to multipliciramo sa cijenama, vjerujem da će ovo biti jedna odlična turistička godina do čijeg je kraja još jako puno. Kad govorimo i o prihodima i ono što je za nas najvažnije, da imamo jednu odličnu stabilnu situaciju na tržištima. Statistika koju ste danas službeno objavili kaže jedno, slika na terenu, mnogi kažu nešto drugo. Nema one tipične ljetne gužve šušura na plažama, u restoranima, kafićima, u apartmanima, koja je zapravo karakteristična za samu špicu sezone. Kako objašnjavate taj disbalans? Teško pitanje, pokušat ću biti kratak. Dakle, s jedne strane imamo pozitivni rast i trend rasta turističkog prometa i ove godine, kao što je to bilo i prošle godine. S druge strane, moramo biti svjesni da te stope rasta ne mogu pratiti one stope rasta ukupnih smještajnih kapaciteta koje ove godine u odnosu na lani ima oko 60.000 kreveta više. Dakle, to je jedna situacija koja je dugoročno neodrživa i konačno mislim da smo svi shvatili da trebamo napraviti tu određeni zaokret. Cijene. Kako si prosječna obitelj može priuštiti noćenje u mobilnoj kućici za 400 euro, to je 3000 kuna. Ni stranci nisu naivni. Hoćemo li ih otjerati? Imate li neki recept kako ih zadržati do godine? Kad govorimo o cijenama, ja definitivno tvrdim da smo mi konkurentna turistička zemlja. Napravili smo naime mnoge analize i po pitanju ugostiteljskih cijena i cijena smještaja sa našim najvećim konkurentima na Mediteranu, što smo već i komunicirali. Međutim, kod formiranja cijena moramo biti pametni, moramo biti umjereni i moramo igrati i utakmicu na duge staze. Dakle, apeliram na sve one koji su možda malo izašli iz nekakvih okvira da zaista budu razboriti, da budu mudri, jer turistička utakmica će se igrati sljedeće godine i sljedećih godina. Nautički turizam u čarteru minus, znači to su ljudi koji imaju novca i njima smo očito skupi. Pa sedmi mjesec je malo ispod prošlogodišnjih rezultata, iako kumulativno smo u nautici i dalje 2% bolji u dolascima, 1% u noćenjima. Međutim, treba istaknuti i činjenicu da nautičari zapravo puno duži period u godini borave na Jadranu, na svojim plovilima. Očekujemo nastavak i nautičke, ali i ove turističke sezone i u kolovozu, a ono što posebice kod nautike vrijedi su i mjeseci posezone, dakle rujan, listopad, kada vjerujem da ćemo te rezultate izjednačiti sa prošlogodišnjim. Hvala vam puno. Očekivanja od kolovoza su dobra, dakle, kao i uvijek sve se vrti oko novca, oko cijena, pa dakle treba pametno, a ne pohlepno, kako je rekao gospodin Staničić, turizam u Hrvatskoj utakmica je koja se trči na duge staze, rekla bih na jako duge staze. E, pitanje je ko će to poslušati. Hvala Maji.